Zašto volim? Jedno pitanje sa milion odgovora. Nema veze ako je moj posljednji milion i prvi, svi su odgovori dobri, svi su tačni. Volim između ostalog zbog moje rodne Tuzle, zbog Sarajeva gdje su rođena moja djeca, moje dvije kćerke. Radim sve na tome da budu sretna, a bit će ako žive tamo gdje se voli. Ima se i šta, od Save do mora, od istoka do zapada, ljudi, mjesta i nasljeđe. Znam da ima onih koji ne misle kao ja, na sve načine pokušavaju da guše Bosnu i Hercegovinu, ali jedno znam, neće uspjeti. Na kraju će uništiti sami sebe. Iz naše sadašnje perspektive teža vremena ne pamtimo, međutim pamti ih povijest. I okrutnije vojske i veće sile, mnogo moćnije od ovih koji nas sada pritišću. I šta se na kraju desilo? Bosna i Hercegovina je preživjela njih, ali one nisu preživjele Bosnu.